Visoka temperatura, opća malaksalost i glavobolja prvi su znaci gripe koja se javlja zimi kada najveći dio vremena provodimo u zatvorenim prostorima, što su pogodni uvjeti za prinos virusa. Kao najbolju mjeru zaštite stručnjaci preporučuju cjepivo, koje će u liječničkim ordinacijama biti dostupno od ponedjeljka. Prvenstveno će cijepljenje ići putem izabranih liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Naravno, ako netko nema izabranog liječnika ili iz nekog razloga mu je to komplicirano ili možda liječnik nije naručio za ovu sezonu, mogu se ljudi cijepiti i u zavodima za javno zdravstvo. Treba samo provjeriti sa zavodima točno termine u koje doba koje cijepe, recimo u Slavonskom Brodu vide točno u koje doba radi ambulanta za cijepljenje, on će isto cijepiti protiv gripe. Kao i ranijih godina posebno je, naglašava dr. Kajić, preporučljivo za rizične skupine stanovništva. Za ljude koji ili imaju povećan rizik od komplikacije gripe, to su prvenstveno imunokompromitirane osobe i starije osobe starije životne dobi, i preporučivo je isto tako i besplatno i za one kojima gripa može pogoršati njihovu neku osnovnu bolest. To su brojni kronični bolesnici, oni koji imaju kronične srčane bolesti, kronične plućne bolesti. Zbog svojih učestalih mutacija, virus gripe još je nepredvidljiv, dok u Hrvatskoj najčešće cirkulira virus tipa A. Koji će podtip i tip prevladavati kad krene sezon, kad krene ono grupiranje gripe u epidemijskom obliku, kako bude svake zime, to ne možemo još predvidjeti. Zato je, recimo, cjepivo se sastoji zato od čak četiri različita vrsta virusa gripe, jer se ne može unaprijed predvidjeti koji će prevladavati. A simptomi su, to je uglavnom visoka temperatura i loše osjećanje, bolovi u mišićima, u kostima, glavobolja. Do pandemije najčešće dolazi zbog nepostojanja imuniteta populacije s pojavom novih sojeva gripe, zbog čega je nemoguće predvidjeti broj oboljelih, objasnio je dr. Kajić. Broj oboljelih ovisi najviše o tome koliko je taj virus koji dođe u cirkulaciju u ovu predstojeću zimu drukčiji od onih koji su zadnjih godina bili u cirkulaciji. Jer što se on više razlikuje od onih ranijih, jer taj virus stalno mijenja, mutira taj virus gripe, što se on više razlikuje, više će ljudi biti osjetljivo, to jest neće ih štititi neki raniji kontakt sa prethodnim virusima gripe. Tijekom zimske sezone gripe ne treba zaboraviti ni na još aktivan koronavirus. Može biti i težak, poput gripe, ili teži čak sa temperaturama preko 39 koje traju dulje od tjedan dana i smetnjama disanja, a i COVID isto može biti kao prehlada, blaga bolest. Tako da bez laboratorijskog testiranja se zapravo ne može razlikovati na temelju kliničke slike uopće ni COVID, ni gripa, a ni se ne mogu razlikovati od prehlade ako su blagi oblici. Preporuke za cijepljenje protiv COVID-a skoro jednake kao za cijepljenje protiv gripe. Za iste kategorije je preporučeno docjepljivanje kao i protiv COVID-a, kao što je i cijepljenje protiv gripe. Kako bi i ove sezone izbjegli virus gripe, važno je, poručuju epidemiolozi, kroz hranu unositi što više vitamina, boraviti na svježem zraku i pokušati izbjegavati bliske kontakte sa zaraženim ljudima.